Rovinj 15. i 16. rujna slavi svoja dva najvažnija datuma u godini, Dan grada i Dan svoje zaštitnice Svete Eufemije. Bogat program koji će se odvijati sve do konca mjeseca danas je predstavljen u Gradskoj palači. Za razliku od prošle godine kada je epidemiološka situacija bila puno nepovoljnija nego danas, ovogodišnji program bit će puno bogatiji i raznolikiji, ali i on će proteći uz neka COVID ograničenja. Zapravo neki programi u povodu Dana grada već su se održali, a do konca rujna odvijat će se čitav niz kulturnih, sportskih, zabavnih i vjerskih zbivanja. Od koncerata, kazališnih predstava, izložbi, sportskih natjecanja i sl. No ključna su tri dana, 14., 15. i 16. rujna. 14. rujna biti će svečana sjednica gradskog vijeća na kojoj će prisustvovati ograničeni broj uzvanika obzirom na pandemijske mjere. 15.9., dakle 15. rujna u jutarnjim satima će se odvijati otvaranje sjeverne luke San Pelagio. Biti će organizirana sportsko-edukativna manifestacija od punte do punte i u večernjim satima ove godine će se ponovo održati rovinjski festival vina i supe koji će biti organiziran na već tradicionalnoj lokaciji na Malom molu. Moramo naglasiti da će prisustvovanje biti dozvoljeno svim onima koji na trenutku ulaska na Mali mol će predočiti COVID potvrdu. Pored grada, u organizaciji programa sudjeluju Rovinjski TZ te sportska zajednica grada Rovinja. Ova godišnja manifestacija bit će u znaku vodenih sportova i uteke štrika ferata ran koji će se održati 12.9. u 10 sati. To će biti uteka koju ćemo obilježiti otvorenje, znači punog, ne još punog profila, ali 10 km utrke i nadamo se u organizaciji iste rana i nadamo se da ćemo ubrzo, znači u cijelom punom profilu to realizirati. Evo sad idemo dan po dan, znači krećemo u petak sa Hrvatskim olimpijskim danom koji će se održati na bazenu Delfin. Znači, bit će prvenstvo osnovnih i srednjih škola u plivanju i potvrđen dolazak veslača i jedriličara morskim putem i tu ćemo održati jednu mini Australijanu i bit će predstavljanje rovinjskih olimpijaca koji su nastupili na olimpijadama. Grad je osigurao 73.000 kuna za poklon pakete socijalno najugroženijim sugrađanima. Paketi će im biti podijeljeni 13., 14. i 15. rujna od 9 do 12 sati u prostorijama Crvenog križa.